Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put u Bokinu kuhinju. Danas pravim jedan jako lep kremast kolač, u pitanju je Eurokrem kolač, kremast i toliko ukusan da kada ga budete probali, sigurno ćete tražiti parče više. Za sve ljubitelje kremastih kolača ovo je jedna zaista fantastična poslastica koju bih ja čak šta više i opisala kao sladoled kolač. Pa ukoliko vas recept zanima, ostanite sa mnom do kraja videa, a ja se svakako nadam da ćete uživati i u ovom današnjem receptu. Prijatno! U posudu stavljam 3 cijela jaja i u jaja ću dodati 3 supene kašike šećera i sada ću to mikserom dobro umutiti sve dok jaja ne dobiju onako svijetlu bjeličastu boju. Kada se jaja ovako dobro umute, u jaja ću dodati i 1 kašiku ulja. Zatim ću dodati i 3 supene kašike mlijeka i postepeno ću dodavati 5 kašika, ja koristim senčansko glatko tip 400 i dodat ću 3 pune supene kašike mlevenih oraha i to ću sve sa špatulom ili varjačom da umutim. I preko oraha i brašna dodat ću i samo pola kafene kašičice praška za pecivo. Tepsiju ću podmazati sa malo ulja, premazati dno i ivice kalupa i posuti sa malo brašna, višak brašna istresti iz posude. Vrlo malo. Kako se kolač ne bi zalepio. Nemojte stavljati papir za pečenje jer ćemo biskvit kada se ispeče prelivati mlijekom da se ne bi zalepilo za papir. Smesu sipam u podmazanu tepsiju. Redno sam uključila da se ugreje na 180 stepeni i ovaj biskvit ću peći na 180 stepeni između 20 do 25 minuta u zavisnosti od jačine, naravno rerne. Biskvit sam pekla 20 minuta na 180 stepeni i odmah dok je ovako sada vruć prelijet ću sa 150 ml čokoladnog mlijeka, otprilike da ne bude ni previše mlijeka, ali da nam ostane baš onako sočan biskvit. Ravnomjerno ću ovako svugdje politi hladno čokoladno mlijeko. Ukoliko nemate čokoladno mlijeko, možete malo kakao umutiti u obično mlijeko i preliti. I sada ću ovako ostaviti biskvit i prekriti ga krpom da se on potpuno ohladi. Za to vrijeme ću skuvati fil. Za fil će nam biti potrebno 700 ml mlijeka, 5 supenih kašika šećera i 2 kesice ove pudinga sa ukusom vanile, to je 80 grama. Prvo ću odvojiti jedan deo mlijeka i sipati u šerpu i stavit ću mlijeko sa šećerom da proključa. Jedan manji deo mlijeka ću ostaviti i u njega ću odmah i da dodam puding i da ga razmutim. I kada mlijeko proključa, zakuvati puding na klasičan način. Mlijeko dodajem šećer i sada mlijeko nosim na ringlu. Promiješat ću puding sa mlijekom da ne ostanu grudvice i čim mlijeko proključa smanjit ću ringlu i dodati puding i skuvati. U provrelo mlijeko dodajem puding. Ovako skuvan puding sada ću prekriti prijanjajućom folijom kako se od gore ne bi stvorila ona skrama i ostavit ću da se puding potpuno ohladi. Ohlađen puding podijeliti na 2 jednaka dijela, možete to odmah učiniti u posudama u kojoj ćete mutiti i bit će nam potrebno po 4 supene kašike Eurokrema belog i 4 supene kašike crnog Eurokrema za drugi deo fila. Prvo ću staviti beli i odmah ću to sjediniti, možete odmah i mikserom kako bi se lepo sastojci sjedinili.
Kada sam umutila beli deo fila, na isti način ću sada tako u drugi deo fila staviti i crni deo Eurokrema i također to mikserom lepo sjediniti. Ovdje imam 300 ml slatke pavlake i nju ću malo ređe umutiti jer će ona prilikom stajanja još dodatno da stegne, ali samim tim što ćemo morati još i da umutimo sa ova dva fila, nije potrebno da mutite previše čvrsto. Pavlaku sam umutila i dobila sam gustinu kao i kada bi mutila recimo običan šlag. I sada ću ovu slatku pavlaku podijeliti na dva jednaka dela. Uzet ću jednu veću posudu i prvo ću krenuti sa belim filom. Njega ću prebaciti u veću posudu i dodat ću polovinu umućene slatke pavlake i sve zajedno sjediniti. Kada se biskvit ohladio, odmah ću sada beli deo fila koji sam sjedinila sa slatkom pavlakom da sipam preko i ravnomjerno ću svugdje da namažem, a zatim ću da na isti način umutim i crni deo fila i sipati preko belog. U tu istu posudu gdje sam mutila i beli fil dodajem crni fil i u crni fil dodajem ostatak umućene slatke pavlake. I preko dodajem lagano i tamni deo fila. Lagano sada rasporedite jer su filovi za sada mekani, da se ne bi desilo da se zajedno spoje i preliju jedan preko drugog, već ovako kašikom ravnomjerno svugdje nanesite fil. Kolač ovako nafilovan je potrebno ostaviti u frižider bar 1 sat vremena da se malo stegni i prohladi, pa ću kasnije umutiti običan šlag sa vodom ili mlijekom i ukrasiti kolač. Kada se kolač ohladio, dovoljno stegao da možete od gore da uradite glazuru, možete i čokoladnu, ali ja uvijek umutim 200 grama šlaga sa vodom, možete također i šlag sa mlijekom, ali ga ovako malo čvršće umutite i dekorišite kolač. Najbolje je da ovaj kolač odstoji 1 dan, da bi se svi sastojci lijepo sjedinili i da bi kolač lijepo stegao, samim tim se i ohladio. I onda možete seći na šnite ili pak na kocke.